područna knjižnica Galženica. Sutra će ugostiti autora Ivana Mancea, koji će velikogoričanima predstaviti svoje kapitalno djelo Kosinjska tiskara. Istraživanje na vrlo opsežnih 750 stranica govori i analizira vrlo vjerojatno mjesto tiskanja naše prve tiskane knjige. Radi se o Misalu po zakonu Rimskog dvora, takozvanom prvotisku, koji je otisnut 22. veljače 1483. U njegovom kolofonu ne stoji ni mjesto tiskanja, ni majstori tiskari, ni bilo što drugo. I to je u posljednjih 200 godina otvorilo čak 8 teza mogućih o mjestu tiskanja, a kroz ovo istraživanje potvrdilo se i najutemeljenije je izašlo da se radi o Kosinju u Lici. Objašnjava Mance. Na velikogoričkoj promociji o knjizi će govoriti povjesničar Josip Jurčević i sam autor Ivan Mance, koji se poviješću Kosinja, poglavito u kontekstu mogućeg lokaliteta prve tiskare u Hrvata krajem 15. stoljeća, bavi više od 16 godina, o čemu je do sada napisao i objavio 3 knjige. Druženje u knjižnici na Galženici sutra je u 18 sati.